Sloboda govora i govor mržnje. Audio prilog. Univerzalno ljudsko pravo. Ili je na posljedku tek jedna među vrednotama, vrednota do koje drže intelektualci srednjega staleža u zapadnim demokracijama. Ali je druge kulture potekle iz drugčijih tradicija odbacuju, jer je za njih neprikladna vrednota koju za radikalne skupine u zapadnim demokracijama tvrde da čak ni tamo više nije središnja. Što je sloboda govora, a što govor mržnje? Sloboda je govora možda važna u sklopu naših vlastitih sekularnih tradicija, vele neki kritičari, ali ne bi imalo nikakva smisla nakalemiti je na puno drugčije načine življenja. Drugi kritičari tvrde da je sloboda govora precijenjena čak i u zapadnim demokracijama, napose u Sjedinjenim Američkim Državama. Kad je Vrhovni sud u slučaju Skoki odlučio da prvi amandman Ustava štiti neonaciste koji su htjeli nositi kukaste križeve ulicama grada u kojemu žive preživjele žrtve holokausta u Illinoisu, mnogi su se dobronamjerni ljudi pitali kako pravda može tražiti od ljudi da prihvate tako grotesknu uvredu. Sloboda govora, kako smo već i uvodno naznačili, smatra se jednim od temeljnih ljudskih prava. Pa ipak, za razliku od drugih prava što ih čovjek stječe rođenjem, neovisno o mjestu rođenja, statusu, rasi, spolu, nacionalnosti i sličnome, sloboda govora svako toliko, čak i u uređenim društvima s respektabilnom demokratskom tradicijom, izaziva rasprave. Naš današnji zadatak jest da protumačimo zašto je tome tako. Početno stoga moramo nešto reći o teorijskim aspektima slobode govora. Prva takva, možda najstarija i najpoznatija teorija je ona koja kaže da je sloboda govora... Ivan Pađen, Fakultet političkih znanosti Sveučilišta u Zagrebu. Sredstvo za postizanje istine. To je stajalište koje je razvio John Milton u poznatom spisu Areopagitica iz 1644. godine. To je jedan tekst u kojemu je on pokušao dati odgovor na jedan svoj raniji tekst i kritičare koji su pokušali braniti stajalište da parlament treba dalje davati dozvole za tiskanje tekstova. On je tvrdio da to nije niti opravdano zbog toga jer se s time sprječava ljude da dođu do istine, niti da je to praktično moguće zbog toga jer se nikakvom cenzurom ne može spriječiti da ljudi dođu do novih spoznaja, novih ideja. Taj spis i čitava ta tradicija Miltonova je važna zbog toga što od njega proizlazi jedna važna ideja, a to je da je sama sloboda govora nešto što kreira tržište ideja. Druga svrha koja se obično spominje jest da je sloboda govora bitna za demokraciju, za vladavinu puka. Naime, ako je glasovanje na političkim izborima bitan uvjet da bi postojala takvo narodovlađe, dakle sustav, poredak, vladavina u kojemu vlada predstavlja narod, a narod daje toj vladi podršku za to što ona čini, onda je sasvim sigurno preduvjet za demokraciju da postoji sloboda govora, naročito političkog govora. Treće stajalište jest da je glavna svrha ili prava svrha slobode govora upravo sloboda političkog govora koja služi ograničavanju političke vlasti. Danas se sasvim opravdano smatra da je sloboda govora, napose kako se ona koristi putem javnih medija, najvažniji način ograničavanja političke vlasti i možda jedan od najvećih izvora političke moći. Posve sigurno može se u nekim manje demokratskim totalitarnim porecima, autoritarnim porecima u kojima postoji jaka državna kontrola javnih medija govoriti o tome da je da je manipuliranje slobodom govora kanal za kontrolu slobode govora jedna posebna grana političke vlasti, da kako to je u izvjesnom smislu protuslovno samo u sebi, jer bi vlast trebala biti pravno konstituirana, a ovo ne može biti tako pravno konstituirano. Još važno jedno stajalište koje kaže da je sloboda govora važna za društvene promjene.
Ako u jednom društvu se njeguje kultura slobode govora, tada će biti lakše prevladati neke postojeće obrasce ponašanja i prihvatiti nove. Dakle, ono je važno sredstvo društvene promjene. I napokon, smatra se naravno da je sloboda govora bitna za svakog čovjeka, pogotovo onoga koji intelektualno ili inače artistički nešto stvaralački radi kao sredstvo njegovog ispunjenja. Meni kao čovjeku kojemu je struka da čitam, pišem, podučavam je recimo stalo da sudjelujem u ovakvoj emisiji da bi me širi krug ljudi mogao čuti, vama kao uredniku ili nekome kao vlasniku jednog javnog medija je također stalo da se njegova stvaralačka, ne znam, stvaralački potencijal na neki način ispuni upravo iskorištavanjem te slobode. Da bismo izbjegli pojmovnu zbrku, u nastavku ćemo najprije protumačiti razliku između slobode govora i slobode izražavanja. Ta nam je razlika, naime, važna da bismo shvatili kako sloboda govora funkcionira u medijima. Danas je uslijed porasta uloge elektronskih medija došlo do toga da mi sve manje živimo u civilizaciji pisane riječi, a sve više u jednoj gledalačkoj civilizaciji. To je posebno slučaj u našoj zemlji za recimo razliku od Sjedinjenih Američkih Država. Iako naravno je notorno da u Sjedinjenim Američkim Državama svako dijete provede tjedno 30 sati pred televizijom, zaboravlja se da prosječni Amerikanac još uvijek stigne pročitati jedan roman godišnje, što kod nas nije slučaj. Zbog toga je sloboda govora u zemljama, pogotovo gdje je slikovni medij postao tako važan, kao što recimo kod nas, vrlo važna zato što slika ne prenosi razloge, ona prenosi osjećaje. I uslijed toga je tom slikom mnogo lakše manipulirati i mnogo ju je teže kontrolirati. Druga razlika o kojoj treba voditi računa je jedna razlika o kojoj inače vode računa međunarodni pravnici. Kad govore o razlici prava na rat i prava u ratu, jus ad bellum i jus in bello. Tako isto kad se govori o